Nije prošlo ni 24 sata od odluke vlade o osnivanju još jedne agencije, ovaj put za ozakonjenje nezakonito izgrađenih zgrada, a hrvatski su župani već u napadu. Prije odgovora, zašto, kratki prikaz onoga na što su se okomili. Koji je razlog, zašto to sporo ide, koja je vaša procjena? Zato što tradicijski regionalna i lokalna samouprava u jednoj rečenici sporo radi. Mi imamo urede koji još nisu ni upisali sve predmete. U borbu sa sporom lokalnom birokracijom Anka Mrak-Taritaš ulazi novom državnom agencijom. Od 820 tisuća zahtjeva za legalizaciju u ovom je trenutku obrađeno samo 50 tisuća, nepunih 6%. Kad neko kaže osnivanje agencije, onda to naravno svima se digne kosa na glavi. Mi smo otprilike mjesec dana razmišljali u ministarstvu, razgovarali s ministarstvom uprave kako da se to drugačije zove, da se ne zove agencija. Međutim, nije problem u nazivu. Iako ih je na stranicama vlade 28, državne se agencije često mijenjaju. Ova nova za legalizaciju nezakonito izgrađenih zgrada, tvrdi Taritaš, prijeko je potrebna. Početak rada planiran je za 1. veljače. Do 2015. namjerava riješiti 70% zahtjeva za legalizaciju, a za izvedbu svega toga zaposlit će se čak 160 ljudi. Naši ljudi iz ministarstva su otišli u jedan ili dva ureda i tamo su ustanovili da ima otprilike još 10.000 zahtjeva u grubo koji oni nisu ni upisali u urudžbene brojeve. U agenciju će se uliti dio prihoda od legalizacije, točnije 20% ukupne zarade i, tvrdi Taritaš, neće teretiti državni proračun. Upravo ovi argumenti hrvatske vlade ražestili su hrvatske župane, pa su reagirali priopćenjem, čiji je potpisnik naš večerašnji gost. Pozdravljam predsjednika Hrvatske zajednice županija i ujedno Virovitičko-podravskog župana Tomislava Tolušića. Dobrodošli. Dobro večer. Što vas to toliko muči u večerašnjim izjavama ministrice Mrak-Taritaš? Pa, prije svega ja moram reći stav zajednice županija, da je izjava, iako imamo dobre odnose sa ministricom, vrlo nekorektna, nepotrebna i stvarno nije u duhu dosadašnje naše suradnje. Pa zato što ako je netko zaslužan za dosadašnju dobru provedbu legalizacije, to su hrvatske županije i gradovi koji tu legalizaciju provode. Dakle, vi tvrdite da iskustva i stručnih ljudi imate, ali novca nemate. Nemamo novaca, ali čak ni to nije prepreka. Ja bih samo napomenuo da se realno posao legalizacije u ovoj državi radi tek od rujna mjeseca. Zahtjevi su se primali do kraja šestog mjeseca. Ministrica je očekivala 200 tisuća zahtjeva i mi smo toliko očekivali. Došlo ih je 820 tisuća. Prema tome, 4 puta više nego što ih je očekivala ministrica, 4 puta više nego što smo očekivali i mi. I dok se službe ekipirale, to je ta priča. U 2 mjeseca su hrvatske županije riješile 50 tisuća predmeta, znači godišnje bi to bilo 300 tisuća. Znači, za 2,5 godine posao je riješen. Poprilično oštro danas priopćenje. Rekao bi netko, logično je. Vi ste ipak HDZ-ov župan. No, imate li potporu župana iz ministričine stranke HNS-a, primjerice Međimurskog Posavca ili Varaždinskog Štromara? Ovo je priopćenje Hrvatske zajednice županija, znači koje okuplja sve župane svih političkih stranaka, kako HDZ-a, SDP-a, tako i HNS-a. I da, iskontaktirani su i župani iz drugih političkih stranaka i svi su suglasni da je ovakav način i ovakvo ponašanje javnosti prema hrvatskim županijama apsolutno neprimjereno, pa makar to bilo i od ministrice Mrak-Taritaš. Poručujete ministrici kako se nadate da prvi potez nove agencije neće biti kupovanje skupog voznog parka kako bi iz Zagreba stigli u sve krajeve Hrvatske. Kako ste vi večera stigli iz Virovitice? Službenim autom, Volkswagen Passat. Koliko starim? 2 i nešto godine. I što je taj župane samo što zajednica nije ovako promptno reagirala kao ono jučerašnje ministričine izjave na ono bahato obnavljanje voznih parkova pojedinih župana predvođenih sisačko-moslavačkom županicom? I u tome se slažem da sve stvari treba posložiti, pa apsolutno i to. Htio bih reći samo da je ova agencija apsolutno nepotrebna i da se sa 160 ljudi neće riješiti ništa. Mora ih ministrica zaposliti 1000. Da bi riješila 820 tisuća predmeta u 2,5 godine. Imaćemo vremena još o tome razgovarati. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku 3.